suosjećam sa braniteljima, suosjećam sa svakim kome je teško, koliko god to nekome je bilo teško vjerovati, a sa braniteljima najviše. Ali ne volim manipulaciju, ne volim prijetnje, ne volim ucjene, ne volim ultimatume i to neće proći. Nikada. Odgovornost za ovo što se događa jamačno nije niti moja, niti Freda Matića, niti Ante Kotromanovića. Politička odgovornost za ovo je u HDZ-u, to je Tomislav Karamarko, to su njegovi ljudi. To su ljudi kojih se Hrvatska boji. Po prvi puta imamo garnituru koja želi doći na vlast, na demokratsku vlast, na način da ljudima utjeruju strah u kosti. Ono što je u svemu tome bilo najsmiješnije, osim tih njegovih dokaza da je nekakav HDZ iza svega ovog, jako je bitno reći to da on pristaje na taj razgovor, ali zamislite kad? U ponedjeljak. A zar gospodin premijer ne radi u petak popodne? Zar mu je bilo teško preći tih 10-15 metara, doći kod branitelja i odpočeti početak razgovora ili pregovora? Možda bi se dogovorili za nastavak. Na tome ja ga pozivam još jednom da danas obavi svoj posao, jer to je njegov posao. Neka ne ostavlja Hrvatsku, neka ne ostavlja branitelje i njihove obitelji u neizvjesnosti šta će se događati ovaj vikend.